Autor Sreto Vučković, inače profesor srpskog jezika i književnosti u penziji, napustivši katedru zbog bolesti, posvetio se pisanju. Iako slijep, kroz svoju književnu tvorevinu, on sagledava svoju prošlost i cjelokupni život i na taj način svojim čitaocima vjerodostojno prenosi slike svakodnevnog ljudskog života. To je priča o stvarnom događaju iz 1961. godine, 19. februara, obročenje sunca u mom djetinjstvu, dakle, sjećanje. Inače, sve su priče počinju od krštenja, od priča, ja sam kršten, rođen sam na Mali Božić, a kršten već na Sretenje Gospodnje i sudbinski je vezano za moj čitav život ta priča, iako je ne pamtim normalno, jer od mjesec dana ne mogu pamtiti. Sve ostale priče su ispisane isključivo po mom sjećanju. Inače, Vučković živi sa svojom sestrom, koja je također slabovida, rodom je iz Kozarske Dubice, a nastanjen je u Bijeljini. Svoje književno stvaralaštvo nadograđuje i proširuje uz pomoć djece iz komšiluka i uz tehničku podršku. Tako da do sad, osim tek promovisane knjige koje nosi naziv Pomračenje sunca, Vučković ima još objavljenih djela. Sa dvije još pripovjetke, Pijanstvo i Pomračenje sunca, 2014. sam konkurisao kod Saveza slijepih Srbije na njihovom književnom konkursu. Dobio sam za to cjelokupno djelo specijalno priznanje, najviše priznanje koje oni mogu dobiti. A za pripovjetku Pijanstvo trebao sam dobiti drugu nagradu, ali na jednom konkursu ne možeš dobiti dvije nagrade, nego samo jednu. Prošle godine za konkursu 2016. kod njih sa tri priče, to je prvi Vašart u bolnici i u mlinu. Za priču u bolnici dobio sam drugu nagradu. Svi zapisi Vučkovića u sebi nose formu lične ispovijesti. Nedostatak vida on vješto nadoknađuje svojom prozom. Tako da već vrlo brzo možemo da očekujemo promociju novog naslova koji nosi naziv Prst sudbine.